Hrvatskoj trenutno problem jest više legalne imigracije nego ilegalne, ali ilegalne će više ovisiti zapravo o tome, o Turskoj i drugim zemljama. Pitanje je koliko će oni njih puštati. Tako. Situacija je zanimljiva jer je kroz Hrvatsku prošlo preko 500 000 sirijskih izbjeglica i nas su uvjeravali da kad padne diktator Asad, da se ljudi vraćaju doma. Njemci imaju oko 1,5 1,4 milijuna Sirijaca. 700 000 ih je došlo u ovom valu koji je prošao i kroz Hrvatsku. 20 000 ih se vratilo u zadnjih godinu dana. 40 000 novih je ušlo. Prema tome i legalne i ilegalne migracije su pogotovo način na koji ih Europska unija tretira, a Hrvatska nažalost prihvaća taj, evo donesen je sad i pakt o migracijama koji de facto legalizira ilegalne migracije. Hrvatska jest nešto u svom akcijskom planu postrožila pitanje toga da dočeka vas policija, vi tražite azil, vi dobivate pravo azila, morate 7 dana provesti u nekom prihvatnom centru od MUP-a i nakon toga ste praktički slobodni